Županijska palača u središtu Osijeka prava je arhitektonska ljepotica. Ona je zvijezda ovogodišnjeg turističkog obilaska za Dan grada. Vlado Pes ponovno je za svoje sugrađane pripremio mnoštvo priča i podataka. Sadržajna je bila i ostala. Od društveno-političkih službi i ustanova koje su tu bile, tu je bila i ljetna pozornica kazališta, tu su bile i nadzorničke službe, tu su bili stanovi, tu je osnovana naša galerija, tu su bila, a je to još za sada ostala vjenčanja, znači matični ured, još mnogo toga se događalo u toj zgradi, ali i ispred nje. Prošetat će i dvorištem u kojem je postavljen spomenik prvom hrvatskom predsjedniku, dr. Franji Tuđmanu, prvi u Osijeku. Biće to prigoda za doznati ne samo povijesne činjenice o ovom objektu, već i neke zanimljivosti. Jedna od tajni je recimo da je naša proslavljena kazališna diva, možemo komotno reći, prvakinja opere i prvakinja drame i operete, pokojna gospođa Gita Šerman Kopljar, upravo tu započela svoju karijeru slučajno. A nju je opet slučajno zapazio naš poznati pokojni dirigent, direktor opere i osnivač filharmonije Osijeka, gospodin Lav Mirski. Prema tome, to je eto jedna zgodna zanimljivost. Zanimljivost je i to da je Osijek bio zadugo sajmovni grad, a upravo treći sajmovni prostor u gradu bio je u dvorištu ove zgrade. Pest i Udruga za poljepšanje grada Moj Osijek svake godine obilaze razne dijelove grada i upoznaju nas svaki put s nekim drugim važnim objektom. Za nagodinu ćemo spremiti opet nešto novo iz starine Osijeka i zabrat ćemo opet nešto zanimljivo, jer tako eto, posvećujemo se svome gradu. Moram napomenuti da smo mi prvi u Hrvatskoj počeli ustrojavati i upriličavati razgled grada za svoje sugrađane. Naravno, kao i do sada, sve djelatnosti i sva događanja naše udruge su besplatna, svi su dobrodošli. A svi su dobrodošli i ovog puta 2. prosinca točno u podne. Kreće se ispred Osječke turističke zajednice u Županijskoj ulici.